pozivu, a mi vas pozivamo na jednu neobičnu i vrlo lijepu izložbu Jadransko more na sasvim drugi način. Tišina u zagrljaju Jadranskog mora. Naziv je druge međunarodne izložbe gluhih umjetnika koja je postavljena u Splitskoj gradskoj vijećnici. Zahvaljujući vrijednom radu Udruge za kulturu osoba oštećene sluha Svijet tišine, više od 30 gluhih umjetnika iz cijelog svijeta predstavilo je svoje radove. Puno sam radila. Kontaktirala sam različite osobe, puno gluhih umjetnika iz svih zemalja Europe da dođu u Split. Željela sam ih privući i oni su ipak došli. Umjetnost gluhih ima svoje mjesto u povijesti umjetnosti i stoga je baš ta inspiracija dovela zanimljive gluhe umjetnike na ovu splitsku izložbu. Uronjenost u svijet tišine, kaže, pogoduje njihovoj kreativnosti, no idu i žele korak dalje i više. Ovdje sam željela organizirati veliku izložbu jer želim promicati kulturu gluhih i turizam, povezati to. A sve to preko umjetnosti. Premda svaka zemlja ima svoj znakovni jezik, problema nije bilo. To mene malo zabrinjavalo kako ćemo komunicirati međusobno. Ali ispostavilo se kroz kratko vrijeme da smo stvorili neki jedinstveni znakovni jezik koji je puno poetični od običnog govornog jezika. Bila mi je privilegija tako nešto spoznati. Prije 2 godine je sudjelovao na izložbi u Zagrebu. Na prvoj međunarodnoj izložbi. On je drugi put da je došao u Hrvatsku. Da se jako puno zahvaljujem Banti što je došao na ovako lijepo mjesto. Da ne možu komentirati ljepotu ovog grada. Jako mi se sviđa i prostor. Ovo je stari venecijanski stil, predivno je. Jedna od organizatorica izložbe, ali i glavna pokretačica ideje da turizam i kultura itekako idu skupa, je Vanda Šagovac. Ona je inače jedini turistički vodič za gluhe osobe. Ja želim promicati gluhu populaciju i njihovu kulturu. I zbog toga učim strane jezike, znakovne strane jezike, da se mogu s njima povezati i da možemo pokazati što ta populacija može napraviti. Možda je tišina kao barijera u svakodnevnici nedostatak, ali i u rastu umjetničkog nadahnuća djela dobivaju novu dimenziju.